U organizaciji Olaske Hrvatske samouprave organiziran je tradicional dan vinogradara i vinara. Skušanje vina s područja Gajića i Olasa domaćini su pripremili i kušanje kulena, šunke, slanine, sira, kao što se onekada radilo prilikom berbe, a i danas je to tako u boljim kućama kada se spremao doručak za berače grožđa rodbinu. Druženju uz vino i ukusne zalogaje prethodio je kulturni program. Ova priredba je Dan vina i vinogradara. To je 9 puta priredimo sad i doneli smo iz Županje jednu grupu. Oni su samo prvi put kod nas, zato ne znamo kakvi su, ali jako lijepe nošnje imaju. Tu će biti i Katoj, oni će ju pjevati, i Veliki Kozar, i Stipan Filaković sa djecama iz Kud Mohača. Fine delicije dobili smo od naše prijateljice Janje Čeliković, kulena, one proizvode što oni pravu, slavonski kulen, baranjski kulen i vina. Tu je vinari su došli, mislim dvoje. I došao je jedan naš vinar, mladi vinar, Bolaž Boršodi iz Olasa. To je on prvi put i jako je dobro da i on je došao, da i mi možemo malo. I došli su iz Belvarde vinarije, oni uvijek su došli na našu priredbu. Sporazum u prijateljstvu Olaska Hrvatska samouprava potpisala je s Gajićkom udrugom prije puno godina i redoviti su godišnji susreti. Dapače, oni su brojni, sklopila su se divna prijateljstva, Olasci posjećuju i brojne gajičke priredbe kao što su kudarina, berba, vino i poezija. Evo upravo poslije 10 godina ponovo se nalazimo u Olasu na ovoj prekrasnoj manifestaciji. Došli smo iz Hrvatske i iz jednog malog sela, etno selo Gajić, gdje smo donijeli naša vina i našu gastro ponudu. Mi smo mala udruga vinogradara i vinara Martinovo brdo, gdje imamo male proizvođače vina, ali uglavnom danas smo poveli vino, donijeli vino i od onih većih vinogradara, kao što su poznata imena, ne znam, Dobrovac, Geršmajer, Varga, Balatinac, Đurin, znači tu smo donijeli svoje vino i donijeli smo ono što je jako važno u našoj gastro ponudi, to je naš kulin, proizvod, gastro proizvod, gdje smo isto donijeli specijalitete i veliki i mali proizvođača. Kud Mohač već godinama nastupa na raznim organizacijama Hrvatske samouprave Olasa. Da, mi smo kulturno-umjetničko društvo Mohač, ali ovaj put nećemo plesati, nego ćemo jedan blok pjesama iz mojeg rodnog sela, iz Bačke, iz Santova otpjevati. Nema nas sad puno, ima nas 12, znači samo oni baš koji pjevaju. Ja sam na svakoj priredi ovdje, pošto je Ana Rozinger-Ružić, moja prijateljica još iz srednje škole, znači ovdje smo već mnogo puta nastupali i rado dolazim ovdje uvijek u Olas. Sada je već danas puno, puno teže nego što je bilo ranijih godina, jer danas već ima internet, ima mobitel, zabavljaju se s time. Manje ih ima i u mojem kudu, ali koji dolaze, oni rado dolaze. Na priredbi su nastupali i plesači Kulturnog centra Igrišće iz Županje, koji su svojim koreografijama obradovali gledatelje. Pa ovdje mi je prvi puta da budem u Mađarskoj, a drži me ovdje to što su mi prijatelji, to što me podržavaju, kako plesati i sve što radimo ovdje. Pa imamo ponedjeljkom i četvrtkom probe, to je 2 puta tjedno u danu. Ovaj put sam odabrala čisto zato eto, što je tu, što sam s prijateljem odabrala da idem ovdje, neki ljudi su ovdje bili već koje poznajem, a danas ćemo predstaviti koreografije, to Ojdamije. Svatovske običaje. Pa možda Ojdamije, ovo što ćemo danas plesati. Mi smo došli iz Hrvatske, grad Županja.
Na sebi nosimo ovaj kožuščić, veliki dukat, nosimo košuljice, zapreg, imamo još pocuknje i to je to uglavnom. 8 godina sam počela plesati. Kad sam čula od moje najbolje prijateljice da je folklor super i to sve, i mene to isto zanimalo, pa sam se i ja prijavila i do dan danas još uvijek plešem folklor. Naravno da sam našla i nove prijatelje, pa veže nas prijateljstvo jako veliko, svi se dobro, hvala Bogu, slažemo. Svi smo onako koji jedan tim i drži me zato što smo svi složni, svako ono kako treba, nije da uvijek je red, radi, disciplina. Pa ja nemam za ostale, ne znam, ja sam opuštena samo da to sve dobro prođe, polako, smireno i sve će biti u redu. Pa Bunjevka ili Valpovačka, to mi je onako najdraže.